Večernja se zvona srebrna tebi raduju. Pahulje kojata leptira tiho putuju. Tvoja topla blizina bliska ko kaplja vina. Ispod bora kao zvijezda sja želja beskrajna. U njoj je gvijezda svila i pjesma ljubavna. Znam, bez tebe sve je bilo san. I bijeg je bio svaki dan, a samoća me je budila s okusom pelina. Ovo je ljubav, Boži dar, zbog nje i tama ima sjaj. S njom sva tuga odlazi, a Božić dolazi. Dame i gospodo, slijede nastupi Krunoslava Kiće-Slabinca, Vlade Podanija, kulturnog umjetničkog društva Daire, koji će nam predstaviti autorsku kompoziciju Vladimira Podanija, koja se zove Svadba,